Danas ću, moji dragi gledateljice, nešto više govoriti o raku dojke. Koji su glavni uzroci bolesti, zašto nastaje rak dojke i što je još izvanredno bitno reći, preporučit ću vam jednu specijalnu biljku koja ima nevjerojatnu mogućnost sprečavanja nastanka raka dojke i koristi se praktično stoljećima unatrag. Jer rak dojke jedan je od najgorih vrsta raka, zapravo broj jedan rak kod samih žena, a vi to itekako želite izbjeći. Na kraju emisije ću vam dati specijalnu recepturu kako konzumirati i praviti ovu vrstu čaja. Možemo reći, ovo su jako bitne informacije, posebno za same žene. Postoje velika istraživanja gdje su promatrali žene u dobi od 20 do 45 godina života. Ove žene su umrle od nekih drugih razloga, na primjer automobilske nesreće ili bilo čega drugoga. Radeći autopsije na ovim ženama, došlo se do nevjerojatnih saznanja. Ove žene su u 20% slučajeva već imale rak dojke, da toga nisu znale. Kada rak dojke nastaje, počinju se razmnožavati abnormalne tumorske stanice. Dakle, ovo je nevjerojatna informacija što veliki broj vas nikada nije ni znao. Dakle, postoji drugi razlozi zašto su ove žene umrle. Kada su radile autopsije na onim super mladim ženama, čak 20% žena je već imalo rak dojke u nastanku. Zato je ovo jedan veliki problema koji veliki broj vas itekako nije svjestan. One se razmnožavaju 2 puta u svakoj novoj mutaciji. Od 2 nastaju 4, od 4 nastaju 8 i tako dalje. Nekoliko tumorskih stanica ne predstavlja problem. Međutim, kada se broj tih stanica dosegne milijune i puno više, onda nastaje veliki problem. Ključ svega je koliko brzo ćete ove mutirane stanice tijekom jednog života razmnožavati. Veliki broj žena se neće moći utvrditi točan uzrok samoga raka dojke i ovdje ključnu i nevjerojatnu ulogu igraju u sprečavanju nastanka raka dojke preventivno ići na kontrolne preglede. Specijalno vi žene nakon 40. i 45. godine, minimalno 1 do 2 puta godišnje, preventivno idite kod vaših liječnika, radite preventivne preglede, jer, rekao sam, rak dojke je najopasniji rak u žena i kada se u ranim fazama otkrije, puno je veća šansa za oporavak od ove vrste bolesti i oboljenja. Nažalost, kada se otkrije kvržica na dojci ili bilo koji drugi simptom, bolest je u naprednoj fazi. Vjerojatno ne postoji jednostavan odgovor zašto nastaje rak dojke. Međutim, istraživanja pokazuju da glavnu ulogu u nastanku raka dojke ima hormon estrogen. Estrogen promiče rast stanica u tkivima oko grudi i reproduktivnih organa. I to je vjerojatno najveći problem zašto žene dobivaju probleme zapravo nastanka raka dojke i drugih problema ovoga tipa. Specijalno kada žene ulaze u menopauzu i kasnije. I tu će vam ovu veliku ulogu igrati ovaj prirodni lijek koji ću vam kasnije preporučiti. A kao što znate, rak nastaje nenormalnim mutiranjem stanica. Ukoliko ste imali prvu menstruaciju prije 9. godine života, ili menopauzu nakon 55. godine života, ili nikada niste rodili, imate povećani rizik od raka dojke. Danas znamo da većina osoba koje dobiju rak dojke su puno dulje izložene estrogenu od žene koje nemaju rak dojke. I to ono prevedeno što znači postoji određeni životni ciklus kako se sami estrogen u tijelu manifestira žene. Neke situacije to mogu nas napraviti problema i ako ste pod estrogenom puno većeg broja godina, to je jedan od rizičnih faktora nastanka raka dojke. Ako ne ignorirate simptome, ne idete na redovite ginekološke preglede, situacija može biti izuzetno loša. Jedan od uzroka raka dojke je starost ili godine života, jer vaš rizik za razvoj raka dojke povećava se kako starite. Većina invazivnih karcinoma dojke nalazi se u ženama starijih od 55 godina života. Alkohol potencira puno brži razvoj tumorskih stanica. Žene koje imaju mutacije gena BRCA1 i BRCA2 imaju veću vjerojatnost da će razviti rak dojke od žena koje nemaju. Ono zašto ključ je kako spriječiti nastanak bilo kojeg vrsta raka je zdrav način života i unos prirodnih lijekova. Zapravo stil života koji smanjuje rizik od nastanka samoga raka. Tako se isto događa sa rakom, naravno, same dojke.
hrana bogata šećerima, nezdravim masnoćama. Generalno, sve ono što vidite kako dobro znate, da je jako loša hrana, hrani tumorske mase. I što vi više jedete lošu hranu, šećere, meso, bijelo brašno i slične vrste proizvoda, tumorske mase rastu upravo na takvim vrstama namirnica. To sve itekako želite izbjeći, specijalno ukoliko ste nakon 45. godine života, ali puno prije. Druge mutacije gena mogu također utjecati na vaš rizik. Ključ razvitka bolesti bit će brzo ili sporo razmnožavanje tumorskih stanica. Kada jedete zdrave namirnice, tumorske mase sporo se manje razmnožavaju. Ono što moramo reći, postoji jedna biljka koja je nevjerojatno potentna i mi danas znamo, čak su znali stotinama godina unatrag, da ima nevjerojatnu mogućnost podržavanja zdravlja žena. I samo jako dobro zapamtite, moje drage gledateljice, specijalno. Postoji jedna biljka koja se naziva crvena djetelina. Je višegodišnja zeljasta biljka rasprostranjena diljem Europe, zapadne Azije i u dijelovima Afrike. Crvena djetelina je biljka u botaničkoj obitelji Fabaceae. Prednosti crvene djeteline. Posljedice su aktivnih kemijskih sastojaka, posebno izoflavona, koji su biljne kemikalije koje proizvode učinke slične estrogenu. Oni usko oponašaju učinke prirodnog estrogena koje proizvode muškarci i žene. I to je sve što želite u vašem tijelu. Ukoliko želite izbalansirati nekakvu normalnu funkciju estrogena u vašem organizmu, ova vrsta biljke vam to izvanredno može pomoći. Savršena biljka za zdravlje vaših žena i savršena je biljka za prirodnu kontrolu estrogena u tijelu, a ako ste me slušali malo prije, problemi sa estrogenom su jedan od glavnih uzroka nastanka raka same dojke. Crvena djetelina sadrži volatilna ulja, uključujući benzil alkohol i metil salicilat, izoflavine, kumarine i ostale spojeve koji značajno poboljšavaju naše zdravlje. Ova biljka se tradicionalno koristi kao prirodni lijek protiv nastanka raka dojke, isto tako ublažava simptome menopauze. Kada razina estrogena padne, posebice tijekom menopauze, izoflavoni mogu imati pozitivne učinke u smanjenju simptoma povezani sa gubitkom estrogena. Kao što su oni svi problemi u samoj menopauzi koje vidite kako imate. Dakle, ovo mi je prirodni lijek za probleme sa menopauzom i prirodni lijek za sprječavanje nastanka raka dojke. Mislim, to je stvarno izvanredno, a veliki broj osoba, nažalost, ove informacije ne zna. Izoflavoni, rekli smo, oponašaju estrogen, pa crvena djetelina ovdje može izvanredno pomoći. Kako napraviti čaj? Stavite 1 do 3 žičice suhih cvjetova crvene djeteline na otprilike 500 ml kipuće vode. Nakon 15 minuta sušene cvjetove procijedite i pijte ovakvu vrstu čaja, recimo 1 do 2 šalice dnevno. Dakle, uzmete recimo pola litre vode i dodate recimo 2 do 3 male žičice suhih cvjetova od crvene djeteline. Kuhate 10-15 minuta, procijedite čaj i vi taj čaj možete pljuckati. Koliko se ovakve vrste čajeva mogu piti, to vam je naravno uvijek strogo individualno, ali okvirno možemo reći za osobe koje žele prevenirati nastanak raka, smijete ga recimo piti 15 dana, zaredno napravite 15 dana pauzu i uz super zdrave načine živote koristeći ovaj prirodni lijek možete se značajno pomoći. Jedan od najboljih prirodnih načina sprečavanja nastanka raka dojke je jedan režim prehrane koji se naziva isprekidani post. Isprekidani post je vjerojatno najmoćniji alat za sprečavanje nastanka raka. I ako naučite prakticirati isprekidani post, ako koristite crvenu djetelinu kao čaj ili bilo koji drugi prirodni lijek, na izvanredan prirodan način sprečavate nastanak raka dojke i bilo koju drugu vrstu raka, što vidite kako želite. Moji dragi gledatelji, ako ste imali iskustva s ovom teškom vrstom bolesti i oboljenja, ako imate bilo kakav prirodni savjet koji je pomogao vama, pišite i komentirajte dolje ispod video zapisa. Veliku ulogu u širenju ovakvih dobrih vijesti imate, vidite kako, moji dragi gledatelji. Podijelite ovaj video zapis sa vama, bliskim osobama, prijateljima, obiteljima, recimo putem društvenih mreža. I možda ćete na ovaj način pomoći puno većem broju osoba, to je zapravo u potpunosti sigurno i ovo je jedini način da ljudi zdravo žive i sprječavaju recimo ovakvu tešku bolest kao što je rak dojke. Ovo je prva knjiga
knjiga, Isprekidani post, tajna zdravlja i dugovječnosti, izlazi krajem 12. mjeseca. I ukoliko želite kupiti moju prvu knjigu, nekoliko jako bitnih informacija trebate znati. Prije svega, knjiga će biti prevedena na hrvatski, engleski i njemački jezik. I samu knjigu kao takvu ćete moći kupiti u 3 formata. Prva 2 formata se nazivaju e-knjiga i audio knjiga, koje se kupuju direktno i budu odmah dostupne putem internetske stranice. Knjiga koja će biti vezana za print, i to ona čvrsta knjiga koju ćete vi kupovati i doći će u vaš dom, kupovat će se apsolutno u prednarudžbi. Tiskana knjiga ide u prednarudžbu prvih 30 dana. Što znači da prve kopije knjige šaljemo u svijet krajem siječnja 2024. godine. Za sve koji kupe knjigu u prednarudžbi imam veliko posebno iznenađenje. Dakle, ova tiskana ili knjiga ide prvih mjesec dana u prednarudžbu. I tu ćete imati mogućnosti kupiti putem internetske stranice knjigu i svi vi koji kupite knjigu u prednarudžbi dobit ćete moju osobnu posvetu za sve vas i te knjige idu širem svijeta putem dostavnih službi krajem 1. mjeseca 2024. godine. Kako kupiti knjigu? Prvi korak je da posjetite www.mariolab.eu ili kliknete na poveznicu ispod video zapisa. Pronađite na web stranici web shop gdje se knjiga može kupiti. Sada imate mogućnost prevesti stranicu na engleski ili njemački jezik po potrebi. Sljedeći korak je da izaberete tiskanu knjigu, e-knjigu ili audio knjigu na hrvatskom, engleskom ili njemačkom jeziku. Unesite svoje podatke i izvršite narudžbu. Vjerujem da će ova knjiga promijeniti potpunosti vaš život, imat ćete nevjerojatnu mogućnost poboljšavanja vašeg zdravlja i dugovječnosti. I za sve informacije posjetite internetsku stranicu ili kliknite na ovaj link dolje ispod video zapisa. I svi vi koji patite od bolesnih zglobova ili imate bolesna leđa, nazovite moju ordinaciju i dogovorite termine liječenja u mojoj ordinaciji. Kombinirajući najmodernije oblike fizikalne terapije i rehabilitacije sa specijalnim programima prirodnih liječenja, u zadnjih 25 godina izliječio sam tisuće pacijenata iz cijeloga svijeta. I ukoliko ste jedna od onih osoba koji imate bolesna koljena, imate artrozu, artritise, koljena, kukova, ili imate bolesna leđa, pa imate nešto što se naziva diskus hernija, bulging, recimo protruzija, spinalna stenoza, zapravo bilo koju bolest leđa, kombinirajući moje specijalne metode liječenja, imate izvanrednu šansu brzo ozdraviti. Nazovite moju ordinaciju na ove brojeve telefona i posjetite Mario Lab centar Zagreb iz Hrvatske i osigurajte svoj termin liječenja ili još više informacija dobit ćete na www.mariolab.eu. Moji dragi gledatelji, naravno, kada se tiče samoga raka dojke, postoje određeni simptomi koji su izuzetno opasni. Kako prepoznati rak dojke u onim ranim fazama bolesti oboljenja, otkrite u video zapisu pored mene. Hvala što me pratite me i dalje u druge emisije. Lijep prigodan pozdrav.